Revolucija razuma. Osjećanju, ne na glas. Kažu da će se rasuti po mrvicama melankolije, po srušenim cestama i na kraju spustit će se na dlan. Kažu da će nestati brzinom oluje, a možda će samo utihnuti dok pogled ostavljaš po rasvjetanim ćutnjama. Ne poznajem vrijeme. I ne vjerujem u početak, a još manje u kraju. Ali vrijeme sasvim dobro zna kako dišu u noći pod šapatom kajanja. Kaže mi kako se onda prećuti tišina, tako nemirna i zanesena hukom mraka. Ako večeras zvijezdama amputiramo krake, a one ostanu tako živi i blistave, kako ćemo ljudima pogledati u oči i besjediti o tome kako je sreća laž? Na svakom trotoaru večeras pašće po jedna zvijezda. Neće valjda umrijeti bez jednog sićužnog kraka. Ona je samo poput srca u očima čovjeka. Zar ih nisu učili kako da se slome pa da ostanu čitavi? Nadam se da znaju da velike stvari uvijek dišu stazama nemira. I na kraju, sve velike ljubavi krvare revolucijama. Hvala, to je to.